odnosno čitao niza ekonomskih i drugih pokazatelja s područja Sisačko-moslavačke županije, zapravo je ukazala na to da je područje Sisačko-moslavačke županije, posebno sisački dio, već 30 godina divergirao u odnosu na prosjek Republike Hrvatske, kako ekonomski, tako i socijalno-demografski, uz značajne izazove području infrastrukture. Upravo zbog toga je bilo nakon katastrofalnog potresa koji je pogodio područje Sisačko-moslavačke županije, bilo potrebno pristupiti adresiranju čitavog niza problema koji su se ukazali, odnosno koje smo detektirali, i upravo zbog toga ovaj program društvene i ekonomske, odnosno gospodarske revitalizacije obuhvaća čitav niz segmenata. Ono što želim istaknuti je da on predstavlja jasnu poruku Vlade Republike Hrvatske s našem stanovništvu na području Banovine, odnosno na području Sisačko-moslavačke županije, da će naredne godine koje nose proračunska i europska sredstva biti najvećim dijelom fokusirane upravo na revitalizaciju ovog prostora. Držimo da je to neizmjerno bitno i nužno kako bi Sisačko-moslavačka županija kao prostor koji je našeg posebnog interesa i značaja konvergirala u čitavom nizu pokazatelja ostalom dijelu Republike Hrvatske, odnosno kako bi se naši ljudi na ovom području konačno mogli, s obzirom na infrastrukturu, ali čitav niz drugih sadržaja, osjećati na području Sisačko-moslavačke županije onako kako su trebali dan prije.